U ovom videu istražujemo čuveni Fez, drugi najveći grad Maroka i grad koji uspješno odoljeva komercijalizmu i glamuru. Fez je ujedno i grad koji nam se najmanje dopao, a zbog čega otkrićemo pred kraj videa. Fez je osnovan u 8. stoljeću i jedan je od 4 kraljevska grada Maroka uz Rabat, Marakeš i Meknes. Na glasu je kao svojevrsni intelektualni i duhovni centar Maroka. Medina u Fezu najveća je na svijetu i najveće gradsko područje bez automobilskog prometa na svijetu. Protkana je brojnim uskim uličicama, njih čak 9000, te se nerijetko desi da se turisti pogube u ovom labirintu. Medina je puna života. U njoj se osjećate kao da vas je netko vremeplovom vratio u daleku prošlost, gdje se još uvijek sve proizvodi bez tehnologije, a stvari se po njoj prenose na magarcima. U Fezu se nalazi najstarije sveučilište na svijetu koje je još uvijek u funkciji. Sveučilište Al-Karawin osnovano 859. godine. U sklopu njega se nalazi i knjižnica za koju se procjenjuje da je najstarija knjižnica na svijetu koja i danas radi. Lunjajući Medinom došli smo do palače nekad utjecajne obitelji Glaoui, izgrađene početkom 20. stoljeća. Ulaznicu smo platili 25 dirhama. S obzirom na to da smo doslovce bili jedini posjetitelji u tom trenutku i općenito jedni od rijetkih, moglo bi se reći da je ovo pravi skriveni dragulj. Palača je nažalost u lošem stanju i propada, a vlasnik se trudi postepeno obnavljati sobu po sobu od prodanih ulaznica. Evo da vam pokažem našu sobu. Uvijek sam ljena snimat prvi dan kad dođemo, tako da je sad već sve raskravljeno. Uglavnom tu imamo krevet, par polica za ostaviti stvari i ovdje nam je kupaonica. Klasika, nema nikakve ograde između WC školjke i tuša. I možda je najveća mana ovog tu smještaja što nema vrata između spavaće sobe i kupaonice, tako da nismo baš zadovoljni mi o mirisima koji se šire po sobi. Ovaj rijad je čitav labirint. A ovdje provodimo najviše vremena. Ovo je dnevni boravak, kako se tako može nazvati. Tu imamo terasu za sunčanje i uživanje, koju doduše još nismo iskoristili jer je pakleno vruće vani, ali ovak za na večer zakartat, popit koju cugu, odlično je. I ovo nam je pogled na grad. Gdje ste micaki? Došli smo vam snimiti room tour. Strah od sunca. Da. Evo, on isto ima jako lijepu terasu. Prvotno su imali drugu sobu, a onda je gazda rekao da su neki gosti otkazali pa su premjestili dečke u malo bolju sobu. Evo, ovo nam je sobica gdje su nam curkice. One imaju brutalan stol za šminkanje barem. Jess mala. Generalno je jako mračno u svim sobama, ovo je nekako prigušeno svjetlo. Romantično, ali nepraktično. Jedna od najposjećenijih znamenitosti je štavionica kože šuara, koja se tamo nalazi još od srednjeg vijeka. Stoga je vrlo uobičajeno vidjeti brojne kožne proizvode u raznim prodavaonicama i na štandovima.
Zbog dosta jakog i neugodnog mirisa koji je prisutan zbog procesa obrade kože, za ublažavanje smrada dobro dođu listići mente koji se dijele na ulazu u sam kompleks. Unutra se možete upoznati s načinima proizvodnje, a možete se i popeti na krov s kojeg puca pogled na kompleks u kojem se boji i suši koža. Nice to meet you. Nice to meet you too. Hard work. Yes. It's special work also. U kožaru se nekoliko puta dnevno dovoze nove pošiljke kože krava, deva, ovaca i koza iz obližnjih klaonica. Koža se najprije čisti i namače, pa posipa solju i suši na suncu. Zatim se potapa u posude s bijelkastom tekućinom koja se sastoji od vapna, golubljeg izmeta, pepela i kravlje mokraće, kako bi se uklonila dlaka, a koža bila finija na dodir. Potom se kože temeljito pripremaju za bojenje. Koriste se prirodne boje od šafrana, šipka, metvice, paprike i sl. Dok se boji, kožu je potrebno gnječiti i gaziti kako bi se boja ravnomjerno rasporedila i ušla duboko u kožu. U svakom slučaju, cijeli je proces proizvodnje fascinantan. Brem da je ovo brutalno skupo. Da nije 40 eura, bok. Da nije u eurima. Grad Fez sastoji se od 3 dijela. Medina Feza, odnosno stari ograđeni dio, Fez Jedid, novi Fez i Ville Nouvelle, najnoviji dio grada koji su sagradili Francuzi. Stari grad, odnosno Medina Fez El Bali, je na listi svjetske baštine UNESCO-a. Stješnjen između stare Medine i bivše židovske četvrti nalazi se Žnanspil, prostran vrt u kojem se lokalci dolaze družiti i odmarati u hladu. S obzirom na to da mahnita mješavina cjenkala, uličnih prevaranata i oštrih mirisa nakon nekog vremena može postati stresna, ovaj vrt je prava oaza mira i ljepote i idealan je za bijeg od vreve i kaosa Medine. Vrt se proteže na 7 hektara i dom je za čak 3000 vrsta biljaka. Šetali smo zelenim labirintima, uživali u cvjetnim mirisima i opustili se uz zvukove vode koja teče iz fontana. Da, neka sempre ne znam niš tako. Ajmo probat burger od Eve. Dobar je. Da? Kako je meso? Dobro, sočno. Sočno. Da. Pomrade, Tanja, jer smo ovim putem izbjegli kožaru. Ja vjerujem da idemo. Da je Fez ogroman grad, najbolje se vidi sa nekoliko vidikovaca oko grada. Ostaci grobova dinastije Merinida iz 14. stoljeća, za čije vladavine je Fez dostigao vrhunac razvoja, nalaze se na brdu iznad Feza, fantastičnoj lokaciji sa sjajnim pogledom na grad, dok se s druge strane brda pruža pogled na groblje. Ovo je ujedno i odlično mjesto za dočekati zalazak sunca. Na početku videa spomenula sam da je Fez grad koji nam se najmanje dopao iz nekoliko razloga. Prije svega, kretanje Medinom je bilo prilično neugodno zbog neizbježnog smrada iz kožare, koji je osobito meni izazivao mučnine, zbog čega smo često morali ići nekakvim duljim i okolnim putevima. Dobili smo dojam da je Fez izrazito konzervativan grad i prilično sablasan po mraku. Često su nas pratili čudni pogledi i razna dovikivanja, a ovdje smo imali najviše posla s uličnim prevarantima. Pišite mi u komentarima jeste li vi već posjetili Fez i kakvi su vaši dojmovi i iskustva. Postoji li neki grad u Maroku koji se vama nije svidio i zbog čega?
Bilo kako bilo, Fez je ipak prijestolnica starih zanata i najstariji kraljevski grad u Maroku, te je svakako grad vrijedan obilaska. I bez obzira na njegovu sirovost, vjerujem da vas njegove znamenitosti i autentičnost neće ostaviti ravnodušnima. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal i stisnuti like ukoliko vam se svidio video, a u idućem videu vas vodimo u nama najljepši grad u Maroku, stoga ostanite u toku. Pusa bok! Ja nisam ukazao da li. 3, 4. Inače ih otvaramo ko šale.